U tjednu iza nas razne su se aktivnosti odvijale u trgovačkom centru Porta Nova, iz svijeta gdje je spoj ugodnog s korisnim, ali i nada sve zabavnim svakodnevica, donosimo nove priče. Od ovoga će se tjedna, naime svakog narednog utorka i četvrtka, u lounge baru Waldinger na drugom katu Porta Nove održavati salsa večeri. Između ostalih događanja koje smo priredili za vas, tako sada imamo i salsu koja je, kao što ste rekli, utorkom i četvrtkom. Svaki puta će biti malo drugačiji koraci i voditeljica će uputiti sve oni koji dođu kako se treba što raditi, a ono što je glavno, glavno je da se zabave ljudi. Ne morate imati super moći niti biti Superman da bi se priključili ekipi koja će svakog utorka i četvrtka u terminu od 20 do 22 sata uživati u Zlatino ritmove i korak po korak usvajati kako usavršiti salsu. Salsu može plesiti izbilja svako. Salsa je kubansko-dominikanski ples, nešto što je sada postala velika zaraza u cijelom svijetu. Veliki hit kamo god da odete plešiti salsa. Koliko dugo plešeš salsu? Evo 4 godine već. Zašto baš salsa? Salsa je potpuno drugačija od ičeg što se može naći ovdje, tako da salsa je specifična i jedinstvena. Ako za tango kažu da je tužna misao koja se pleše, onda bi salsa bila oda radosti životu. Koliko Hrvati u startu imaju već predispozicije za biti savršeni u ovom plesu? Pa Hrvati imaju predispozicija. Ne biste vjerovali koliko je ljudi ni ne zna koliko može. Znaju doći na u plesnu školu sa rečenicom: jao, ja imam dvije lijeve noge, ja ne znam kako ću to. Ali u biti sve je ono što čovjek izvuče iz sebe, odnosno koliko se opusti. To je najbitnije. Po svemu sudeći, ekipa koja je bila na prvom održanom satu salse itekako se opustila. Zašto baš salsa? Pa to su nas pozvali, ali sviđa mi se ritam jako. I koraci, ako ih naučim. Što ste naučili za sad? Malo, ne znam što je lijevo, što je desno, ali inače dobro. Pridružite se i vi ekipi i zaplešite salsu. Trgovački centar Porta Nova omogućio vam je da potpuno besplatno naučite korake ovoga plesa koji budi čula. Povodom održavanja Osijek Opena 2012. u trgovačkom centru Porta Nova organiziran je Kids Day, jer bila je ovo idealna prilika da mališani zaigraju tenis i tom prigodom upoznaju svjetski poznatu tenisačicu. Pozvali smo klince da se druže s nama, imaju besplatan upis u školu tenisa. Tenis je naime dosta popularan sport, a mislim, sam sport kao sport je nešto što je dobro da se djeca bave s time, kreće škola, pa smo nekako to sve povezali s tim. Imali smo priliku ugostiti Mary Pierce, dakle svi znamo ko je ona, tako da evo, druženje, zabava, poznati, sve u jednom kompletu. Kak si igra tenis? Lijepo, bolo, lako. Što znaš o tom sportu? Svašta. Koji su alati koje trebaš? Lopta i reket. Tenis je jedan vrlo dinamičan sport u kojem je potrebno puno koncentracije i to je vrlo dobar sport. Što misliš o ovakvom druženju ovdje u Porta Novi? Pa mislim da bi to trebalo biti češće i to je super. Znaš li ti možda neke sportaše, tenisače? Federer, Djokovic, Nadal, Ivanišević, Čilić i dosta njih. U ovoj igri nije bilo pobjednika, svi su bili jednako odlični pa i zasluženo dobili nagrade. Važno je bilo samo sudjelovati. Kao i uvijek, mi nagrađujemo one koji budu najspretniji, tako da ćemo ovoga puta nagraditi sa supermenima, tako da se djeca poslije mogu i lijepo počastiti. Kada smo već kod škole sporta, dodajmo kako je u tjednu iza nas u G-bowlingu održana škola kuglanja. Šećer na kraju bio Portoš koji je dijelio diplome svim sudionicima u školi kuglanja. Neizostavno je spomenuti i ono na što su vjerni posjetitelji trgovačkog centra Porta Nova itekako navikli. Naravno, riječ je o nagrađivanju. U tijeku je nova nagradna igra Shopping za peticu. Naime, onog koga izvučemo može osvojiti 1000 kuna po karticu potrošačku od Hypo banke, koju može naravno potrošiti u Porta Novu. Kao i uvijek, dovoljno je uz predočenje računa preuzeti kupon na infopultu, ubaciti u našu kutiju i čekati da ga izvučemo. Čuli ste, ne zaboravite se po potrebne stvarčice zaputiti upravo put Porta Nove, jer svaka kupovina vam povećava šansu za dobitak glavne nagrade. Sretno!